Dragane, Dobar dan, reci Josipe. pa zašto su ti tako crvene oči, Dragane? Da si ti cijelu noć vario i tebi bi bile crvene oči. A i to je oči ovog crvenog mikrofona. Da, ja vidiš, kod mene nema. Zato što ne sjediš, meni baš udara. Pozdrav ekipa. Bog. Dragi naši, dobrodošli u prvu epizodu druge sezone Mikro Kovidića. Ili što bi, ako na torrentima tražite Mikro Kovidići S02E01. Nemojte čuti ovo torrenti, to je zabranjeno, nemojte. Skoro sam htio pitati što su torrenti, ali kad je zabranjeno neću ni pitat. No dobro, kao što smo u najavi rekli, pisali smo za Božić našem dragom djedici i molili ga da nam dostavi jednu kutijicu sa robotskim kolicima McQueen. Cijelu ovu sezonu posvetit ćemo upravo robotskim kolicima McQueen. Nastavljamo i dalje priču sa mikrobitovima, ali i sa McQueenom. Oni koji su nas pratili prošlu sezonu sjećaju se da je gospođa McQueen, odnosno gospodin McQueen, bio jako dobar u vožnji robotskih kolica, malo jači od našeg gospodina Fischera, ali Fischera ćemo vjerojatno možda u nekoj idućoj sezoni. Ovu sezonu posvećujemo McQueenu. Jej. Da, šta ćemo ga onda otvoriti? Unboxat ćemo ga. Wow, prekrasna riječ. To je, da, nešto znači, novo. od sad više ne otvaram poklone za rođeno, nego ih unboxaš. Unboxam ih. Dobro, ok. Pa, dakle, pozdrav ekipa. Idemo, taran. Dakle, kutica. Znači, Pa krenimo. imamo ovdje jednu lijepo građenu kutiju od DF Robot firme koja se bavi izradom STEM edukacijskih paketa. Da, inače djedica je rekao kao kak smo kasno stigli, ali on je uspio to riješiti Vrlo brzom dostavom. Vrlo brzom dostavom i isporukom, tako da hvala djedici. I šta ovdje možemo naći? Možemo naći nekakvu knjižicu kako se taj robotić naš može složiti. Dobro. Tu ima svega. Odlično. Pa vidimo dalje što smo dobili. Dobili smo Product Qualification. To ćemo isto staviti ovdje i to će nam trebati vjerojatno kasnije. I kao što vidimo, mnogo nekakvih malih dijelova. To jest nema ih nešto mnogo, ali su zanimljivi. Ja prepoznajem kotače. Kotači. Super. Znači ovo nam je, pretpostavljamo, glavni dio koji nam treba. To je matična ploča, budemo je otvorili. Wow, pa ti to možeš bez škara otvoriti. Da, jesi vidio. Evo, znači, to je ono na čemu naš McQueen počiva. Dobro. Idemo dalje. Znači, dobili smo i ovaj senzor, popularno zvani oko. Oči. Hoćemo ga odmah spojiti. Može, to su ultrazvučni senzori koji služe u stvari za mjerenje nekakve udaljenosti od prepreka. Evo ga. Bravo. Spojen. Onda imamo ovaj dio za baterije. Ovo neće ići tako lako. Hoće. Bravo, neko je doručkovo jutros. Dobro. Možda piše uputama gdje ide, a? To ćemo uputama naći, da. Da, upute služe kako bi mogli ispravno složiti bilo što. Znači, prvo što smo trebali proučiti tehničku dokumentaciju. Proučit ćemo. Koja se nalazi ovdje. Vidiš što kaže. Prvo kotačiće stavljaš. Aha, a čekaj. Ne. Prvo kotačiće. A gle, što? Kako ćemo mi staviti to? Pa možda da izvadiš sve iz vrećice. Joj! Dobro, ok. Ok, to nam treba. Sad ćemo kotačiće. Evo ih vani. Kod kotačića je bitno, znači ovaj tu dio, vidite da je osovina s jedne strane zarezana, kako kotač ne bi proklizao. Hajdemo ga onda staviti. Znači, da ne prokliže, morat ćemo ga okrenuti tako. Evo ga.
To je to, morali su kliknuti. Aha, dobro. Sad, rekli smo da ćemo sa donje strane staviti našu bateriju, ne, sa gornje strane ćemo staviti našu bateriju. Molim te, upute broj 2, s gornje strane ide baterija. Hvala ti. Moja savjesti. Prvo zalijepi na kućište od baterije. Naravno. Na kućište od baterije, naravno. Zašto ne ovdje prvo? Ajde. Ajde potragaj. Ajde, poslušat ću tebe. I... Prvo bi bilo sad dobro to staviti, spojiti, ali tako? Tu naše kućište na... A moraš odvezati ovo, molim te. Zašto odvezati? Imaš čvor. Pa znam da imam čvor, ali tako malo smanji dužinu kabla koji mi kasnije može smetati. Što ne? Neki vjetar u kosi. Vjetar. Evo, stavit ćemo ga onda ovdje. Odvezali smo ga cijelog. I... pritisnut ćemo ga. Iza. Eto ga. Naš mali McQueen je spojen. Nedostaju nam još samo baterije i naš mikrobit. Ali to nećemo danas. Da, za sad smo ga samo složili, evo lijep je. Oči smo složili, papiriće ćemo pospremiti. I ove upute tako da kasnije opet možemo to složiti. I nastavljamo dalje. Dakle, naša robotska kolica su složena. Ono što je Josip rekao, nedostaju znači baterije i nedostaje mikrobit. O mikrobitu i govorimo idući put. Sad idemo vidjeti šta on sve ima na sebi. On svašta ima na sebi, neke stvari smo već pomotali, vidim. Molim. Da. Šta smo to pomotali? Infracrveni senzor. Ali dobro, vratili smo ga. Infracrveni senzor? Da, znači on na sebi ima infracrveni senzor. Ono što je najbitnije, a sad je već Josip zalijepio, ovdje imamo dvije male neke bijele kutijice. U tim kutijicama se nalaze dva elektromotora. Elektromotor za jedan i elektromotor za drugi kotač. Sad, kad smo kod elektromotora, u robotici koristimo istosmjerne elektromotore. Zašto, Josipe? Ja sam se nadao da ćeš mi ti to možda malo pobliže objasniti. Ajde, hoću kad nema niko drugi. Dakle, ovako, motori na istosmjerni električni napon koriste se zato što lako možemo mijenjati smjer vrtnje. Da. Evo, dakle, ovdje imamo sad simulaciju, imamo spojenu bateriju i nekakav elektromotor. I sad kad pokrenem simulaciju, vidite da se elektromotor vrti u jednu stranu i piše minus 17.568 okretaja nekakvih u minuti. Ako zaustavim simulaciju i sad ovo mi je negativni, ovo mi je pozitivni pol baterije, ako ovo zamijenim, zamijenim, kliknem start, pogledajte sad, znači motor se vrti u drugu stranu. Znači u robotici motore na istosmjerni električni napon koristimo zbog toga da lako mijenjamo smjer vrtnje, da se motori vrte ili naprijed ili nazad i na taj način u stvari puno jednostavnije možemo robotska kolica se mogu gibati u jednom ili drugom smjeru. Osim očiju o kojima ćemo govoriti nešto kasnije, ovdje vidimo i dvije svjetleće diode. Svjetleće diode isto koriste, znači istosmjerni napon. Mi ovdje istosmjerni napon dobivat ćemo u stvari, imamo tu složenog, dobivat ćemo iz 3 baterije od voltu i pol, što znači da je to ukupno 4,5 volta. 4,5 volta. Ono što recimo na brzinu smo prošli pa nismo vidjeli, robotske kolica ovdje imaju i prekidač za uključivanje i isključivanje cijelog tog elektroničkog sklopa. Te svjetleće diode, čemu i zašto one služe? U ovom slučaju one služe ovdje za nekakvo osvjetljivanje, odnosno one nešto svijetle. Ovdje iza vidim 2 senzora za praćenje crte i imamo 2 RGB
4 RGB diode, 1, 2, 3, 4. Ozbilja, da. Tako da one nam služe stvari za svjetljenje, osvjetljavanje staze. Jel imamo šta još za reći za našeg ovog prekrasnog McQueena? Pa postoji možda mogućnost dodavanja kasnije kakvih senzora dodatnih na njega, proširenja. Pa, to biti ide preko mikrobita, jel? Tako, znači tu kad stavimo mikrobit, onda ćemo moći... Na njega se vežu druge stvari. Na njega se vežu druge stvari. Imamo prekidač za paljenje i gašenje. To smo rekli da imamo. Ovdje još imaju nekakvi priključci za servomotore. Vidimo ovdje i nekakav mikrofon, odnosno zvučnik. Ima zvučnik ovdje. Ima nekakav... Imamo jako puno tih senzora. Možemo puštati glazbu na te zvučnike. Pa znaš šta, to treba otkriti. A da bi saznali, morate nas pratiti. Istina. Stisnite dolje tipku da budete pretplaćeni i pravovremeno pratite naš serijal. Oni koji nas prvi put gledaju, Mikrokovidić idu u sklopu programa Gradske knjižnice u Novskoj. Da. To smo zaboravili reći. Pa jesmo, ali evo, uvijek je bitno i lijepo napomenuti da se nalazimo u ovim našim lijepim prostorijama Gradske knjižnice čitaonice Ante Agranovska i da uvijek ovu opremu možete kod nas i posuditi ukoliko želite pratiti naš serijal i nešto teorijski i praktički napraviti doma. Evo, uglavnom u ovom serijalu, u ovoj sezoni vozimo robotska kolica pod istim uvjetima. Josip ima se. Ovaj put će biti napeta konkurencija. Jer... Da, znači, apsolutno isti uvjeti, pa da vidimo. Joj, bojim se. I ja isto, ali nemamo izbora. Evo, hvala vam na podršci, na pozornosti. Vidimo se za 7 dana. Za sljedeću srijedu. Može. Do tad, pozdrav. Pozdrav ekipa.